Evo, dobro jutro, meni je veliko zadovoljstvo i zahvaljujem domaćinima da su me pozvali na prvo ovogodišnje druženje u organizaciji Američke gospodarske komore, ovdje njezinog predstavništva u Hrvatskoj. I drago mi je da ćemo danas malo više govoriti o odnosima Sjedinjenih Američkih Država i Hrvatske, jer u brojnim temama, pogotovo temama koje su vezane i za sve ono što se danas događa u Europi, prije svega tu mislim na rusku agresiju na Ukrajinu, ali i na brojne europske projekte koje smo proveli i provodimo, ja mogu reći da je na neki način nepravedno ovaj dio jačanja odnosa sa Sjedinjenim Američkim Državama donekle pao u javnom prostoru drugi plan, radi se o jednom vrlo zahtjevnom procesu koji smo vodili praktički paralelno s ulaskom Hrvatske u Schengen, gdje je Hrvatska također po novoj metodologiji, znate da smo uvijek kad je u Schengen u pitanju govorili o novoj metodologiji pregovora za ulazak u Schengen, isto je bilo i vezano za program ukinuća viza za hrvatske državljane koji putuju u Sjedinjene Američke Države. Samo ću iznijeti da je Ministarstvo unutarnjih poslova potpisalo 14 međunarodnih akata sa raznim institucijama u Sjedinjenim Američkim Državama. Ja sam osobno imao nekih, mislim da je točan broj, 7 ili 8 ministarskih sastanaka, što u Washingtonu, što ovdje. Znate da je ministar pravosuđa, odnosno državni odvjetnik američki, bio u posjetu Zagrebu, gdje smo praktički iz posjeta u posjet, iz sastanka u sastanke ispunjavali sve i nove uvjete, ostvarili jednu razinu suradnje, prije svega između sigurnosnih institucija američkih i hrvatskih, kakva je danas primjer za odnos u tom području između Sjedinjenih Država i europskih država, ako hoćete i država članica Europske unije.